Nekako nismo mogli, Adana. Prvi dan ove godine nemamo nogomet. Ovoga puta popričali smo sa Dejanom Lovrenom, jedinim predstavnikom našeg nogometaša u Ligi prvaka. Puno toga mi se lijepoga ostvarilo i ono stvarno što nisam očekivao ostvarilo mi se, a i najviše od svega sretan sam što nisam imao puno ozljeda. I mislim da je to bilo najbitnije kroz ovu sad moju karijeru. Jasno, šta kažu Francuzi? Jesu li zadovoljni s tobom? Pa jesu, evo, predsjednik je zadovoljan, u klubu su zadovoljni, navijači isto pogotovo, pa sad eto, i čak i razgovaramo o novom ugovoru. Ja sjećam da se još prije dvije godine bio se onako malo dosta skeptičan kad smo te pitali kako je situacija, pa joj, nisam još ni razgovarao s trenerom, igram, ali ne znam kako je njegovo mišljenje, sad je to puno drugačija priča. Tako je, puno toga se i promijenilo, puno igrača, promijenilo se i druga je jednostavno ekipa i novi trener. I sa novim trenerom imam dosta komunikacije i mislim da stvarno se slažemo svi dobro i mislim da se to vidi na rezultatima. U Ligi prvaka prošli ste dalje, protutnjali ste Zagrebom, s jedne strane bilo nam je drago zbog tebe, a s druge zbog Dinama nije nam baš bilo drago. Dobro, naravno, sretan sam zbog svoje ekipe, što smo takav jednostavno taj uspjeh ostvarili, jer nije jednostavno bilo zabiti toliko golova, opet se nadati da će biti u Ajaxu loš rezultat, ali eto, poklopilo se sve i naravno sad nažalost i Dinamo nije sad baš najsretniji zbog toga, ali eto, to je nogomet. I pratio si ih bez obzira na tu utakmicu i loš rezultat, a kako ti se čini o Dinamo u Ligi prvaka? Pa bilo je dosta jednostavno teško, mislim da ne možemo reći da je to jednostavno bila laka skupina. Rekli smo odmah na početku da ćemo se sva tri kluba boriti za drugo mjesto, jer Realu smo odmah propustili jer je stvarno premoćna momčad. I sad kasnije teško mi je jednostavno bilo u Lyonu odigrati jer nama je trebala ta pobjeda, a kasnije, znate, ono, protiv Ajaxa. Mislio sam da će protiv Ajaxa nekako bolje proći. Piše se ovih dana da traže drugi klubovi, je li se u Francuskoj šta govori o tome? Pa ne znam, evo dosta, ne znam, evo baš čuo sam i od tebe čak i... Pa da te Roma traži, evo, na primjer. Pa dobro, naravno, uvijek će biti nekih špekulacija, ko što je onda bilo kad sam ja odlazio, pa su bile Chelsea i ovo ono, pa na kraju ništa bude od toga. Laska to? Pa laska, naravno, kako ne, jer to ti je znak da jednostavno ljudi vide, znači da dobro radiš. A reprezentacija? Eto, jedva čekamo Evropsko prvenstvo da počne i ne mogu da čekati. Grupa u Poljskoj, Španjolska, Italija. Kažem, bit će dosta jako teška grupa, ali ne možemo sad odmah reći da ćemo Španjolsko prvo mjesto. Ne možeš doći sa mišlju, evo, Španjolci su prvi i gotovo, mi ćemo se boriti za drugo mjesto. Ne, baš suprotno, idemo baš pokušati na prvo mjesto, pa šta bude, bude. Da, što je isto dobro što imamo dobar raspored, što igramo prvo sa Irskom, pa poslije Italija, na sve ili ništa. Baš je talijanski izbornik rekao da će mu, bez obzira na Španjolsku i Irsku, Hrvatska možda biti najteži protivnik. Pa kako ne, to je, ja mislim, ta druga utakmica, mislim da će biti to odlučujuća utakmica. Reci mi, Slaven Bilić, kakav ste odnosima, kakav je Slaven trener? Super, evo, baš smo si čestitali nedavno Božić i novu godinu, naravno, i mislim da smo u korektnom odnosu. Kako i izvan reprezentacije, tako i na treninzima. Mislim da je sa većinom igrača tako i mislim da je to super za atmosferu i za reprezentaciju. Kakvi su tvoji planovi u 2012. i planovi kluba? Pa eto, moji planovi su jednostavno da nastavimo ovako raditi kako je i da najviše da mi bude obitelj, moji bližnji, ti, Ante, da budete svi zdravi, to mi je najbitnije, a ovo sve ostalo, to će doći. Samo po sebi. Moramo te malo iskoristiti, kroz emisiju imamo jednu nagradnu igru. Jesi čuo za satove Time Force? Znaš li ko je možda zaštitno lice Time Force? Time Force, recimo. Cristiano Ronaldo. Stvarno nisam znao. Ja sam mislio da ono samo Rolex i ovo. Ne, Time Force, provjeri, molim te. A poštovani gledatelji, mi kao i svake nedjelje krećemo sa nagradnom igrom.
Da, odgovore šaljite na e-mail adresu info@sportnedeljom.hr. Dane, nadamo se da ćeš nam opet doći u emisiju ili na ovakav jedan razgovor i želimo ti puno sreće, zdravlja prije svega i sportskog uspjeha. Hvala vam puno i naravno uvijek ću se rado odazvati.